Draga braćo i sestre, ovu ću propovijed početi sa jednom anegdotom. Biskup je došao jednome župniku u kanonsku vizitaciju, kada se malo detaljnije pregledava sve župne knjige i zapravo ono najvažnije, život u župi. I na kraju je biskup zahvalio župniku za sve što dobro vodi, knjige i sve ostalo. Međutim, kaže, dragi župniče, kako da je tako malo vjernika, a ipak je župa brojna, malo ih je na misama. Kaže župnik, da se malo našali, ali zapravo je nekako rekao istinu, slikovito, kaže, znate šta, oče biskupe, ovdje ljudi tako imaju prekrasnu zimu, osunčanu, blagu, prekrasan snijeg, nije tmurno i oni misle da je to raj. Njima ne treba raj, to je za njih raj. Nemaju bolju predodžbu o raju. S druge strane, ljeti je tako vruće da se oni ni pakla ne boje. Jer kaže, sigurno ni u paklu nije tako. Sad biskup je shvatio šalu pa je odgovorio na tu anegdotu. Znaš šta, kaže, očito tvoji vjernici nemaju puno Duha Svetoga. Počni im govoriti o Duhu Svetom, pa će se odazvati. I to je tako i bilo. Sam župnik je počeo govoriti o Duhu Svetom, o njegovim milostima, njegovim darovima, njegovim plodovima, pozivao druge propovjednike, crkvene pokrete, udruge i župa se malo po malo počela puniti. Zašto? Zbog novoga života kojeg nam daje Duh Sveti. To se dogodilo i u Ignacijevu životu. On sam kaže za sebe, ne libi se reći istinu, kaže, do svoje 30. godine bavio sam se borilačkim vještinama i šarmiranjem žena. Znači, nije razmišljao ništa posebno o svetosti, o kršćanskom idealu, nego jednostavno biti svjetovan čovjek, biti popularan po svjetsku, onako kako svijet očekuje. Ali evo, Boga je morao stisnuti uza zid, što bismo rekli. U ratu između Francuza i Španjolaca on je bio ranjen topovskom kuglom u koljeno i morao je proboraviti u svome domu. Tada nastaje preokret, velika uzbuna u njegovoj duši. Traži od svoje šogorice i svoje snahe da mu donesu nešto čitati. Pa kaže, imamo samo Bibliju. A kaže, to svi čitaju, daj mi nešto drugo. Volio je čitati viteške romane i tako dalje. Toga nije bilo, nego je bila jedna knjiga o životima svetaca. E to ga je privuklo. Čitao je život o svetom Franji, pa je vidio da je on bio čovjek grešan, pa se obratio, pa postao Boži čovjek, Boži vitez, pa o svetom Dominiku, pa o svetom Benediktu i tako. I jednostavno počinje razmišljati kako bi bilo da ja te velikane, te viteze, koje vječno svijetle, neprolaznim svjetlom, nasljedujem. I osjećao iznutra jedan veliki naboj, jedan veliki poticaj da i on tako živi. A onda opet kada razmišlja da bude popularan ponovno u svijetu, prepoznat po svim tim borilačkim vještinama i svemu ostalome, imao je neku kratkotrajnu radost, ali kasnije bi ga ostavila tužnim. I onda on počinje shvaćati da se tu zapravo radi o djelovanju Duha Svetoga koji ga potiče nasljedovati svetce, svete uzore, zapravo Krista Gospodina, i o djelovanju nečastivoga duha koji ga potiče živjeti svjetovno. I ubrzo Ignacije doživljava jedno iskustvo susreta s Gospom, nakon toga mu se zgadio sav njegov grešni život i dobro se ispovjedio. On nije znao što Bog s njim planira, kakve planove ima. Najvažnije mu je bilo u životu spasiti se i više ne griješiti, živjeti životom milosti. Povlači se na samotnjački život u jednoj špilji iznad Barcelone u Marezi oko godinu dana i tu nastavite njegove duhovne vježbe. U njegovoj duhovnoj borbi, unutarnjoj, proživljava iskustvo Duha Svetoga, djelovanje milosti Božje dok razlučuje, razmišlja o Božoj riječi u Evanđelju i zapravo vidi da ga Duh Božji pročišćava. Tamo je bio u jednoj obližnjoj
jednom obližnjem mjestu kraj jednog potoka ili manje rijeke koja se zove Cardoner, El Cardoner. I tu je sjedio, razmišljao o vječnosti, o Bogu i samo je dobio u jednom trenutku veliko prosvjetljenje od Boga. Tako snažno prosvjetljenje intelekta. I sam se o sebi veli ovako, govori u trećem licu, dok je tamo sjedio, počeše mu se otvarati oči uma. Nije imao viđenje, nego je shvatio i spoznao mnoge stvari iz duhovnog života, iz područja vjere i naobrazbe. A sve to u tako velikome svjetlu da su mu sve stvari izgledale kao nove. Dakle, duh Boži ga prosvjetljuje. I Ignacije počinje sve više pratiti te pokrete duha svetoga u duši. Kada proživljava mir, posebno kada se pričesti, pa duboko zajedništvo s Isusom Kristom u miru, bez ikakve molitve, jednostavno mir, zajedništvo s Isusom. Pa kada razmatra evanđelje, zaustavi se na neko riječi koje mu nešto govori i osjećao se kao golubica koja leže jaja i jednostavno donosi neke nove plodove, inkubira novi život milosti Duha Svetog. Baš kako Božja riječ kaže za Duha Svetoga, da je u počecima Duh Sveti lebdio nad vodama. Lebdio nad vodama, kao kad ptica lebdi nad jajima i nešto se novo događa. Tako isto i mi, kada razmatramo Božju riječ, kada blagujemo sakramente, Euharistiju, nad nama lebdi život Duha Svetoga i pratimo li što nam Duh Sveti govori, kakav mir donosi, kakvo prosvjetljenje ulazi u naše srce, mi se sve više i više otvaramo Duhu Svetom. I tu, po tome iskustvu Ignacijevu, po tom velikom prosvjetljenju, možemo reći da je cijela ignacijanska duhovnost, duhovnost prosvjetljenja. Dakle, ono što se događa u našemu srcu, razumom shvaćamo da je Duh Sveti djelovao da nas čini novim stvorenjima, novim ljudima. I u Ignaciju se dogodila jedna tolika ljubav prema svemu svijetu, da bi htio biti misionar svega svijeta. Svima navijestiti to iskustvo očeve dobrote Božje ljubavi. Sjetimo se one riječi kada Isus kaže, kada moliš, povuci se u svoju sobu, pomoli se u skrovitosti, Otac koji vidi u skrovitosti, uzvratit će ti. To možemo shvatiti koja je ljepota Božja. U najvećoj intimi tvoga srca, On te čuje, On te razumije. Tvoje vapaje, tvoje potrebe, tvoje boli, tvoje radosti, On je s tobom, Otac sve vidi. Eto, to je iskustvo imao Ignacije i želio je to prenijeti u sav svijet. Međutim, on je to ulio, to iskustvo Duha Svetog, u svoje duhovne vježbe. I svi koji obavljaju duhovne vježbe i kojima je on davao, imaju to iskustvo prosvjetljenja Božjom milošću, imaju iskustvo tog novoga života i potrebu biti poslan u ovom svijetu, raditi nešto za Krista Gospodina. On sam nije postao misionar, ali toliki njegova subraća, drugovi njegovi, Isusovci, postali su misionari po svemu svijetu i donijeli radosnu vijest u sav svijet. Na temelju čega? Na temelju onoga iskustva Ignacijeva u njegovom srcu iskustva Duha Sveta. No, bilo je u Ignacijevom životu jako šaljivi zgoda. Evo, dat ću malo naglasak na to. Često se susretao sa svetim Filipom Nerijem, koji je bio njegov suvremenik, nešto mlađi. I jedan i drugi okupljali se ljude i katehizirali, držali im nauk. Filip je posebno radio, mogli bismo reći, današnjim rječnikom s klošarima. Znao je pričati viceve, a onda im govoriti o Kristu Gospodinu. Znao je često Ignaciju pogoditi što mu se nalazi u džepu, koja pisma nosi, o čemu je pisao i tako dalje. I Ignacij je znao da je to Boži čovjek, čovjek Duha Svetog. I sam Filip je htio postati Isusovac, ali Ignacij je osjetio da Bog ima s njim neke druge planove. Tako je i bilo. Filip Neri je osnovao svoju družbu, a evo Ignacije svoju, zapravo Duh Sveti preko njih. Kaže se da je danas potrebno što više vratiti se na onaj ideal prve crkve, kada je i tekako humor bio prisutan. Nije to svjetovni humor gdje se nagrđuje ljudska narav koju često možemo vidjeti u našim medijima, gdje se ismijava čovjek i samo da se nekako evocira neki umjetni, lažni, usiljeni smijeh. Nego to je onaj božanski humor.
Sam pater Pio koji je trpio puno, imao stigme, znao je svoju braću, subraću jako dobro nasmijati, da su se, evo, smijali do poda. Sveti Ignacije spominje jednu zgodu kako je ga je gospodin u životu morao preko jedne magarice naučiti neke pameti. Htio je krenuti za nekim čovjekom koji je nije kao djevičanstvo blažene djevice Marije i dobro ga kazniti, možda čak i ubiti, jer je tek bio obraćen. Ali rekao je, kamo ova magarica krene, ja ću za njom krenuti. I magarica je krenula drugim putem, ne za tim čovjekom. Zašto to govorim? Zato što kada je vrijeme tjeskobe, kada je vrijeme na neki način progona crkva, to je bilo u prvoj crkvi, možda i danas na neki način, Bog je iznad toga. Bog se tome smije. I piše tamo u Bibliji, smije se onaj što na nebu stoluje. Dakle, nekako to svojstvo smijeha, osmijeha je u ljudskoj naravi koja originalno zapravo dolazi od Boga. Kako bi to moglo biti u nas utisnuto ako sam Bog u sebi nije takav? Dakle, Bog čovjeku unatoč svega toga što postoji na zemlji daje jedno iskustvo radosti. Evo, mnogi su se teolozi pitali kako je radost bila prisutna u Isusovom životu. Jer nitko od evanđelista ne spominje Isusa da se on negdje nasmijao. Ali ako malo bolje promatramo njegov život, onu dvojicu što im je susreo, prišao im je, onoj dvojici što su išli u Emaus, uskrsli gospodin, i kaže, što to putem pretresate? A oni ne znaju tko je. Pa kaže, zar ti nisi čuo ono što se dogodilo ovih dana? I sad Isus kao utjelovljena istina ne može lagati. Kaže, što to? I onda oni njemu sada pričaju. Pričaju o njemu, pričaju što se sve dogodilo. Sigurno u Isusu morala biti velika radost i veliki smijeh. Ali Isus sebe predstavlja kao zaručnika. Kada prilaze farizejski učenici, pitaju, zašto ti i tvoji učenici ne postite? A kaže Isus, mogu li svatovi postiti dok je zaručnik s njima? Ako malo razmislimo da Isus sebe predstavlja kao zaručnika, i to je njegovo poslanje, zaručnik je naših duša, zaručnik crkve, svega čovečanstva. Zaručnik je u svojoj biti radostan, ne bi mogao biti pravi zaručnik da nije. Dakle, Isus radosno služi nama, našim dušama, pod cijenu one patnje koju za nas podnio. I svojim učenicima kaže, to sam vam govorio, da moja radost bude među vama. A koja je ta radost? Radost njihova zajedništva kada je Isus u središtu. To je ta autentična, prava radost. Kaže jedan dokument vatikanski koji je evo nedavno izašao, radujte se i kličite. Tri su stvari koje moraju biti oznaka svakog kršćanina. Kršćanin bi trebao biti uzor autentične radosti i čovjek koji dijeli svoju radost drugima. Zašto? Samo zato što poznaje Krista gospodina. Što zna da ga je pozvao na vječno zajedništvo, radost u nebu, koja je već sada klija u našem srcu. Drugo, kaže, istina da se radost prilagođava i mijenja, ali ona uvijek mora trajati. Spominje se da je sveti Ivan Ogil, Isusovački mučenik, kada išao na mučila, da su mu giljotinom glavu, dakle, odrubili, da je rekao onome koji je to činio, samo mi pazi dobro na kosu jer je preko ramena, nemoj mi kosu povrijediti. Dakle, nije se strašio smrti, nije se bojao giljotine. Boži čovjek potpuno. I kaže, nitko ne smije biti isključen iz radosti koju je donio gospodin Isus. Dakle, nitko, mi kao kršćanin moramo je moći svima donositi. Psalam kaže, 32. Radujte se i kličite. Svi koji ste srca čestita. U ovome je ključna stvar. Ne po svjetsku, ne na svjetovni način, ne forsirajući radost i smijeh, nego ona radost koja dolazi iz čistoga srca, iz onoga što nam Ignacije donio. Živjeti u stanju milosti, živjeti Božju riječ, prakticirati sakramente, tada je u nama radost. Draga braćo i sestre, kako možemo
danas aktualizirati svetoga Ignacija. Pa na jednostavan način, onako kako završava Lukino evanđelje, kaže, dok im je Isus putem tumačio pisma, gorjelo im je srce. Ali oni su to kasnije prepoznali, reflektirali su, rekli su, pa nije li nam putem gorjelo srce dok nam je tumačio pisma? Kada mi čitamo, razmatramo sveto pismo, u nama gori srce. To je drugo pismo od svakog drugog pisma, od svakog drugog tiska. Trebamo se zaljubiti u Božju riječ i ta nas riječ treba dovoditi do Krista euharistijskog. I tada u nama kulminira i raste prava ona autentična radost. Pa evo neka sveti Ignacije zagovara i za nas i za ovu našu župu predivnu koja nosi njegovo ime, da imamo tu autentičnu kršćansku radost. Amen.